dva mjeseca ničega, opet smo natrag, svi polaznici su sa nama i sviramo do kraja sezone. Dva mjeseca što smo bili razdvojeni, nismo bili u našim prostorima Centra za kulturu Novi Zagreb, sada smo ponovo počeli sa radionicama. Jedva smo dočekali da dođemo i uopće mi nije ni malo neugodno što smo tu među sve skupa. Umjetnička duša, dođite k nama! Pa evo, počeli smo sa radom na radionicama uživo. Imamo sve potrebne materijale, sredstva, nema straha od zaraze, držimo se propisa. Djeca ovdje ne rade samo na likovnom izražavanju, nego i na socijalnim vještinama, znači vježbaju i timski rad. Evo, nakon malo duže pauze, zbog ove cijele pandemije, vratili smo se nazad na gitaru. Drago mi je da ste ponovno tu sa mnom pa da možemo nastaviti svirati. Ovo vrijeme, ovih izolacija i smanjeno kretanje, bilo je puno tih programa online. Jedva sam čekao da se otvori, da počne s radom Centar za kulturu, pa je socijalni kontakt, druženje, spoznaje nečeg novog. Evo, to mi je nedostajalo i hvala Centru što je s tim poslom i radom nastavljeno.